ove prve rezultate. Naravno, još čekamo službene rezultate, ali iz svega ovoga što pratimo, činjenica je da je Hrvatska demokratska zajednica pobijedila i na ovim izborima. Dakle, sad stvarno možemo govoriti o kontinuitetu, tri puta na parlamentarnim izborima, sada i na europskim izborima. Ja se zahvaljujem građanima na povjerenju koje je u kontinuitetu daju našoj stranci. I evo, čekat ćemo naravno službene rezultate, pa ćemo onda biti precizniji.